U resornom kantonalnom ministarstvu vode se aktivnosti oko druge faze izrade izmjena i dopuna prostornog plana Tuzlanskog kantona 2005-2025, a istim je dalje predviđena izgradnja šljačišta za potrebe termoelektrane Tuzla, koji bi bilo smješteno nadomak stambenog dijela Bistarca. Naime, na nedavno održanoj 4. sjednici Savjeta prostornog plana, koji broji 18 članova, sa 16 glasova za podržan je prijedlog moguće izgradnje šljačišta. Podsjetimo, 9. jula ove godine u Lukavcu je održana javna rasprava povodom ovog dokumenta. Na istoj su predstavnici općine Lukavac, političkih subjekata, nevladnog sektora kao i prisutni građana općine Lukavac zauzeli jasan negativan stav i oštro protivljenje izgradnje odlagališta šljake i pepela. Iako su sve općinske strukture ostale pri svom stavu, većina članova Savjeta prostornog plana i dalje su za izgradnju odlagališta šljake i pepela na pomenutoj lokaciji. Izmjena dopuna prostornog plana, unatoč našim argumentiranim primjedbama, dobili smo odgovore i od termoelektrane, očekivane odgovore, znači od termoelektrane Tuzla, odnosno od Elektroprivrede BiH, a i od samog izrađivača izmjena dopuna prostornog plana IPSA instituta, kao da mi nismo argumentirali, dovoljno argumentirali naše primjedbe. Evo ja ću samo istaći par činjenica, ono što smo mi tvrdili da će doći do povećanja koncentracije suspendiranih čestica 2 do 3 puta u gradu. Da jedna čestica sa buduće, eventualno buduće deponije ne dođe u grad, obzirom da je nadmorska visina kota deponije 255 metara, znači neki 20 metara od najviše kote brda u blizini, ona će stvoriti efekat još veće kotline ovdje i sami ovi postojeći zagađivači će povećati, znači doći do promjene strujanja zraka i sami postojeći zagađivači će povećati zagađenje zraka za 2 do 3 puta. Da nije bilo nikakve rekultivacije na prostoru, da je prostor totalno devastiran, javnost će vidjeti jednu fotografiju, odnosno jednu sliku sa Google Earth iz 2018. godine, na kojoj se vidi da je u 50 godina poprilično izvršena autorekultivacija kompletnog prostora, kompletnog površinskog kopa, a da svi znamo i svi smo svjedoci da je na tom dijelu izvršio, da je rudnik izvršio jednim dijelom rekultivaciju, da je čak postojala jedna radna jedinica pri rudniku rekultivacija gdje se mogu otići danas dan vidjeti zasadi voćaka, zasadi voća, povrća, staklenici. Procjene govore da bi izgradnjom odlagališta šljake i pepela došlo do ugrožavanja vrlo kvalitetnih izvorišta vode u Bistarcu. Primjer je to šljačišta Divković, gdje su vode kontaminirane vrlo teškim metalima. Jedno iskustvo od 50 godina stanovnika Divkovića, Rapača, Pogorjeca, sa tom deponijom, jedan dovoljno govori šta nas čeka ukoliko ta deponija se izgradi na tome dijelu. Ja još jednom apeliram na članove savjeta da odgovorno pristupe ovom problemu, da ima drugih rješenja za deponovanje šljake i pepela iz postrojenja termoelektrana. I još jedno, tvrdnja izrađivača studije tvrdnja Elektroprivrede da je ovo neopasan otpad nije tačna, iz razloga što je taj otpad kategorisan po pravilniku kategorizacije otpada Federacije BiH, kategorisan pod šifrom 100104, leteći pepeo od izgaranja uglja i prašina iz kotlova, i 100114 šljaka sa rešetki ložišta šljaka i prašina iz kotlova za spaljivanje, koji sadrže opasne materije, znači ovaj pepeo sadrži teške metale. Oni uporno pokušavaju ovo podvesti pod kategoriju 6 ili pod kategoriju 10.01, gdje to se odnosi na individualna ložišta i manje kotlane. Znači pepeo iz tih je neopasan otpad. Ako bi došlo do usvajanja ovakvih izmjena i izgradnje šljačišta, lokalna vlast, predstavnici mjesne zajednice Bistarac spremni su ići korak dalje u sprečavanju tih namjera. Mi smo donijeli zaključak, ukoliko ovo prođe savjet, ukoliko prođe skupštinu i usvoji se da u prostorni plan ova lokacija bude na tom našem području, da ćemo u skladu sa Zakonom o zaštiti okoliša pokrenuti kaznene prijave protiv svih članova savjeta, protiv svih članova skupštine iz razloga ugrožavanja zdravlja i života ljudi u okruženju. Za tu tvrdnju, evo, imamo nekoliko studija koji su radili naši eminentni stručnjaci, doktorica Nurka Pranjić, zatim Maj Holland i profesor dr. Abdel Đović.
Postoji nekoliko studija koje dokazuju da deponija proizvodi negativan uticaj na zdravlje ljudi. Želim ovom prilikom upozoriti građane općine Lukavac da je to možda najopasniji moment da naš grad postane grad sumraka. Želim ponoviti ono što sam rekao i na javnoj raspravi, što je rekao i načelnik općine, da ćemo sigurno biti spremni fizički braniti naš grad ako treba postaviti liniju odbrane na Bistarcu i spriječiti izgradnju takvog još jednog ogromnog zagađivača našega grada. Odlagalište bi služilo za potrebe bloka 7 termoelektrane Tuzla, a nalazilo bi se na području općine Lukavac, tačnije zauzimalo bi oko 30 hektara lokaliteta na području općine Lukavac i oko 40 hektara lokaliteta na području grada Tuzle, a na isto bi se deponovala šljaka, pepeo i gips iz termoelektrane Tuzla.